Sve što država kaže je laž i sve što ima je ukradeno, citat Friedrich Nietzsche. Bulj. Hvala lijepo. Kolega Boriću, ja bih samo počeo jednom rečenicom da ste cijelo vrijeme samo govorili o oporbi i kako ste pobijedili izbore. Nisam ja, kako ste vi dobili, kako niste vi dobili izbore, vi ste sastavili vlast sa strankom Domovinskim pokretom koji su rekli za Plenkovića, evo Čipe nema ovdje, da je lopov, da slavi pad Vukovara sa Stanimirovićem, što ja nikad nisam rekao, ali to Čipe govorio, da će prvi potez biti zaštita hrvatske granice, hrvatski vojnik na hrvatsku granicu, da će maknuti ovu ogradu ovdje ispred, jer je zaštitili su svoje stražnice ovdje na Markovome trgu i brojne druge mjere. Nismo mi to rekli, pa Kuljice Plenkovićeva. I mi bolje izgubiti sve, ne trebamo biti uopće u Saboru, ali čist obraz je puno bitniji, puno bitniji. Meni je žao što je Domovinski pokret to napravio, jer nije dobio glasove da ostaje Plenkovića i vas na vlasti. Borić. Hvala lijepa kolega Bulj, po vašem, ajmo reći, tumačenju, a nekakvoj logici, onda ni vi niste pobijedili u gradu Sinju za gradsko vijeće, nego ste jednostavno izgubili, ali ste sa SDP-om formirali vladajuću većinu i donosite odluke. Eto, tako da, što da bi ja sad na to trebao reći? Znači, nije vam problem, vama, biti u koaliciji sa SDP-om i donositi odluke za građane grada Sinja. I nikom vam za to ništa ne može reći. Ali vama je sve ostalo problem. Jednostavno, ne možete se pomiriti s time. Pa, Nikola Grmoja bio je taj koji je sebe promovirao na mjesto kandidata za premijera, propalo. Znači, rezultati koji su trebali biti pobjednički nisu se dogodili. Dogodio se raspad Mosta nakon izbora. Otišli su ljudi koji očito s vama više ne mogu napraviti ništa, kao i prije, u prethodnim mandatima. Ostaje gola bitka za to da ostanete profesionalna oporba u Hrvatskom saboru, koja će iz dana za dan ili dana u dan malo informirati javnost o nekim novostima u Republici Hrvatskoj. Eto. Sljedeća pojedinačna rasprava bit će zastupnik Mire Bulja. Izvolite. Evo, hvala lijepo, uvaženi predsjedniče. Već kad je kolega Boris počeo, mogu se nadovezati na Plenkovićevu pahuljicu. Još ponavljam da ljudi dobro zapamte. Plenkovićeva pahuljica, ali je poveznica sa SDP-om, tako da ga moram povezati. Drug, gradonačelnika grada Sinja sad dobio izbore sa imenom i prezimenom. Andrej Plenković nije imenom i prezimenom dobio većinu glasova građana Republike Hrvatske, nego je dobila političke opcije koje su bile protiv Andreja Plenkovića i HDZ-a. Borću protiv. I za vas su digli, gdje bježiš? Ne biži. Sjede, di ćeš? Gdje bježiš? Vidi. Ne moram bi kamere, pa di ti, šta ti je? Šta se zaobada? Ko kravica na Butkovićeva, nažalost Butković je i falio, nije bila krava nego june. Ono je Butkovića june, ja ne znam od kada se junad muzu, u nas se krave muzu. Proglasio Butković toliko o kampanji poznavanju materije. Umjesto kravica rekao je Butković, ono bilo junac. Toliko o tome. Vrate se, čujete. Znači, cijelo vrijeme ministar za uljepšavanje stvarnosti, kada je ministarstvo sad prošireno, ali ovaj Lex sad Milić u biti, državni tajniče preziv, daje vam prijedlog da proširite u vladi jedno mjesto za uljepšavanje stvarnosti da bude ured i da bude na čelu toga ureda Josip Borić. Evo, to je moj prijedlog i sa puno većim. Evo, Miro Tortageli, moj imenjak, vidite da je nasmijan i vesel. Znači, cijeli dan govorim ovdje o vrlo bitnim stvarima. Žao mi je što kolege iz Domovinskog pokreta, evo kolega Tokić, kojega su HDZ-ovci, na tom je se uvijek žalio, proganjali, izbacili iz gradske uprave. Ali je činjenica da je žalosno i sramotno da smjer politike hrvatske vlade bude smjer prva odluka Lex Milić. To nije dobro. I to nije pošteno. Prema svim obećanjima koje ste dali. Ovdje se spominjali paušalci, naši obrtnici, da je 39.000 eura se digne prezvi dio na 60.000 eura. Ima ovdje govor, rekao Miro Bulj, pivao s kojima populist o ovome onome. Pa kolega Peternel. Bolje replika. Jeste li vi rekli i kazali da je Andrej Plenković, to jest član vaše stranke, lopov, jeste li vi rekli da je Andrej Plenković čovjek koji
slavi pad Vukovara sa Stanimirovićem i to je bio jumbo plakat. Jeste li vi digli kaznenu prijavu zbog izdajničkih politika? I ko je sad populist? Ko piva o škoju? Ko piva o brdima, dolinama i moru? A ja kao populist se kandidira za jedan grad, nisam klekao pred niti jednog premijera i ministra, nego se borim, i vrlo nije lako, i postao gradonačelnik. A ti koji su mene prozivali populisti, dokopali se sabora i miruju. Miruj. I glavna kampanja koja je dobila izbore HDZ-u je Kravica, Butkovićeva. Ono junac. Pa narode, ste vi bili slipi. Pa krava se ne muze. Kaže, iđem pomoći kravu, kao je Butković. Ono junac. Pa pojasni. June, kako će junca pomoći moj Butković? Moguće da to može, jel? Možda to zna Butković, ne znam. I to narod uopće nije primijetio. I narod mu da glasove, mislim. Tako ste dobili izbore. Dragi moji građani. Možete li vjerovati da danas imamo prvi zakon i smjer ove politike je uređenje pravnog statusa, povećanje plaće Miliću. To je mladečko, ne znam, poznajem mu drugu nekakvu, kao zaslužnik, aj, reću zaslužnik, neće i toliko daleko koliko je išao predsjednik Republike. Znači, neće ići. I žao mi je, još se napominjem, što je Plenkovićeva pahuljica, zvana pobjeguša, Ivan ovaj, zastupnik Borić, Josip uteka odmah kad sam počeo govoriti, postavljam pitanja, cijelo jutro se uzbrojio. Boriću, niste dobili izbore, svi koji su glasali za Most, Domovinski pokret, sve političke opcije koje su sada u oporbi, glasali su protiv ove politike HDZ-a. I to je činjenica. A oni što su izdali, slobodno neka se sad trube uz gusle o populističkim nekakvim stavovima. Hvala vam lijepa. Repliku ima poštovani zastupnik Peter Nel. Poštovani potpredsjedniče, kolegice i kolege. Dakle, gospodine Bulj, vi i kad bi se pričalo o zakonu o uzgoju gljiva, vjerojatno bi pričali o Domovinskom pokretu. Ta opterećenost vaša, mostovska, sa Domovinskim pokretom, meni je izuzetno simpatična. Samo se moram podsjetiti da su sve kampanje trenutno završile, neko vrijeme nemamo kampanja, treba se nešto ozbiljno i raditi. Građani su na ovim izborima, kao i na prošlim, prepoznali da je Domovinski pokret stranka koja zaslužuje povjerenje. Prepoznali su isto tako da ste vi kao član, sad novopečeni Mosta, u sjajnoj suradnji sa SDP-om, pa kad spominjete SDP, onda možete krenuti iz vlastitog dvorišta, da ste vi kao Most na nacionalnoj razini planirali vladu sa SDP-om i pričali o vladi bez ideološkog smjera, da su vas napustili najpopularniji ljudi s kojima ste išli na izbore i da ste zapravo kao stranka propali. Hvala lijepa. Moram, prvi je povredu poslovnika dignuo kolega Račun. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog, Isus Krist Spasitelj, evo novi video Hrvatski sabor, stvarno zanimljivo. Ja neke dijelove poslušat, mada tu nema ništa kvalitetno, znate, nema u to sumnje, ali eto, zanimljivo je poslušat neke saborske zastupnike, tako malo su šaljivi. Šaljivi su malo na smiju, kaže, val da će stanje liješti, neće. Stanje će vjerovatno ostati isto, a ne daj Bože, dragi, daj Bože da ne bude gore i tako. To samo Bog može odlučiti, hoće biti bolje ili gore, ali tako. Sve ovisi dole od nas ljudi, vjernika, jel, kako ćemo cijeniti Boga i poštivati, evo, možete i reći svoje mišljenje i odgovoriti, jel, dati komentar na pitanje dokada ovako, eto, vaše mišljenje. Eto, dragi gledatelji, toliko. Znači, ako budete komentirali, uvijek napominjem, neka budu komentari po pravilima YouTube-a. Lijep pozdrav.